ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je nogometni djelatnik, kako se zove, sam Joe Šimunić. Gospodine Šimunić, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Marko, i hvala što ste me pozvali na vaš podcast. Hvala. Evo, dragi prijatelji, jedan lajkić, dobro će nam doći, ako vam se da. Gospodine Šimunić, evo, mi ovdje u ovim našim podcastima često pokušavamo usporediti Hrvatsku državu sa hrvatskom nogometnom reprezentacijom, ne? I onda pokušavamo pokazati kako naša hrvatska nogometna reprezentacija dobro funkcionira, jer na svakoj poziciji se nalazi pravi igrač, onaj koji najbolje to zna, i na vrhu piramide se nalazi trener, odnosno izbornik koji eto, znade dobro ljude posložiti. Ne? Funkcionira li to doista tako u nogometu? Pa je. Je, sigurno funkcionira. Ja dugo sam igrao nogomet i evo, kad napravim analizu svoju karijeru, svi treneri koje sam imao, svi su igrače koje sam, sa kim sam igrao, i nogometni djelatnici i klubovi, gdje god je funkcioniralo dobro, je bilo tamo gdje je bio, znalo se ko je gazda bio, znalo se ko je donio odluku i zašto su, kad smo imali uspjeha, bio je taj pravi, kao, ja bih rekao, kao general. U našu reprezentaciju funkcionirao zadnji 7-8 godina fantastično, čuda su napravili ljudi i zahvaljujuće najviše po meni Zlatko Dalić i igrači. To je nogometni fenomen što za državu toliko mala što se tiče stanovnika, ispod 4 miliona, da mi i budemo i drugi i treći na svijetu, dva svjetska prvenstva za redu, to je nešto što, ja mislim, nikad se više neće dogoditi. Ako se dogodi, onda ko zna kada. A u čemu je tajna? Jer kada radimo takve usporedbe, onda uvijek sa našim gostima postavljamo pitanje, a tko bi u državi mogao biti Zlatko Dalić? Ne? Ako je dakle tajna u Zlatku Daliću, što je on to napravio, a što prije toga pri njegovi prethodnici nisu radili? Pa dobro, bilo je prije, bilo je tu i uspješno prije, samo mi smo narod, mi želimo uvijek biti prvi. Nismo tu što se tiče toga realni. Međutim, mislim da je Zlatko Dalić prije svega što je vrhunski nogometni trener, izbornik, mislim prije svega njegov moralna strana je ono, ja bih rekao, jako visok. Znači, on je jako moralan čovjek, on je vjernik i on je jednostavno, kad donese odluku, ono što sam ja vidio i što sam ja čuo, on to dobro razmišlja o tome i donese pravu odluku skoro uvijek, zašto polazi od sebe. I on je isto bio u prije izborničku funkciju i kao trener i kao nogometni djelatnik. On razumije sve te strane i kad donese te odluke, mislim da razmišlja na svi strane i što je najbolje za njegov momčad i najbolje za Hrvatsku. Dobro, kad bi sad to prenijeli na poziciju, recimo, prvog čovjeka države, ne? Rekli ste vjernik, moralan, dobro razmisli, donese odluku i ustraje na tome. Bar ja mislim da bi tako trebalo biti. Evo, neću, ne znam, moj neki, ajde rekao bi stereotip, neko ko vodi državu, jer recimo, ja uvijek kažem, bitno da uvijek taj prvi misli u interes svoje državu i svoj narod. Ja bih uzeo recimo Mađarsku kao primjer, Poljska kao primjer, zašto ljudi, bar mi se čini, bar mi se tako u javnosti izgleda, da svaki put kad se donese odluku, da je u interes njihov narod. I često se to okrene, ne znam zbog koje razlog, na negativno, ali mislim da tu nema šta niko se opravdati. Ako ti znaš, i greška se može događati, ali ako je tvoj prvi misli bio
u interes svog naroda i svoje države, onda nema tu šta nema tu šta drugo napraviti. Kod nas ja ne znam, ja sam često čuo pričam recimo od te neke stvari što se događa u našu politiku svaki dan, svakodnevno. Meni dosta ljudi kaže, a Đo, to je politika, kao, i to su takvi političari, to takvi moraju biti. Ja ne znam, ja sve razumijem, ja sam jako razumljiv čovjek, ali nije mi to normalno. Nije normalno da kad bi ja donio odluku, da ja moram prvo zadovoljiti svi neku kriteriju i onda eventualno ajde viću kako moj narod tu, eto to tako mora biti. Ja se ne slažem sa tim, ja sam protiv toga. Ako je u interes najbolje za svoj narod, najbolje za budućnost, onda nikakve probleme, ne treba se niko bojati. A na kraj vidit ćemo za 5 do 10, 20 godina ovi ljudi ko sad vladaju, vidit ćemo je to bilo dobro za Hrvatsku ili ne. Ja sam od mišljenja da može se to puno, puno bolje. Je li možda stvar u ovlastima, jer demokratski ustroj državnog sustava je prilično onako kompliciran u nogometu. Izbornik je zapravo jedan autokrat, tu nema demokracije, ili se varam? Pa ima demokracija, ali mora biti čvrsta ruka, mora se odluke donijeti, znaš, ono, nemaš ti puno, na primjer, nogometna tekma, znaš, igra se i ti moraš sad donijeti, neko se ozlijedi, ti moraš donijeti odluku za 10, 20, 15, 20 sekundi, za minutu, nije to baš lako i jednostavno tu ti onda ide na iskustvo koji, ako si više prije imao neke slične situacije, pa onda ako pogodiš, ako ne, onda će ti svi pregovarati. Međutim, što se tiče voditi državu, kao što sam rekao, ja ne znam kako to ide, neko, kao što sam rekao malo pre, neko će meni reći, a ti to tako ne ide, ti ne znaš politiku, nemaš pojma. Ali mene čudi kako svi znaju sve od sportu i od nogomet, a kad pričaš od njihov posao, onda kaže pa ti nemaš pojma o tome. Pa eto, ne znam kako bi to drugčije objasnio. Eto. Da, znam nešto o tome. A dobro, recite, otkud tolika disproporcija, recimo, hrvatska nogometna vrsta, ono, vrhunske svjetske rezultate ima, a hrvatski klubski nogomet, ono, prosjek, pa čak možda ispod prosjeka. Ovako, osim, ja bih rekao, Dinamo Zagreb i Hajduk Split, koje su dva, znači, naša daleko najveća kluba i po svemu i po povijesti sve, ostali klubove po meni idu, ima tu par još koji su na dobar put, međutim bez ikakve ulaganje u infrastrukturu, u omladinske pogone, nema tu sreću za budućnost. Tu nemamo, ja još uvijek ne mogu vjerovati da u 32 godine, 33. sad godina poslije naše samostalnosti u Hrvatsku, da nismo ni jedan jedini stadion izgradili. Znači, uzimam Osijek su Mađari uložili novac, to je mađarski kapital, i eto, Rijeka ti je italijanski kapital i poslije kako je, sad ne znam ko je vlasnik sad točno, ili gospodin Mišković to preuzeo, ali ipak je to bio, znači mi nemamo ni jedan jedini stadion napravljen, nemamo ni jedan jedini nogometni kemp, što je već, ne znam, priča se već dugo o tome. I eto, moje jednostavno moje pitanje je, znači, neko će, ja sam već postavio to pitanje dosta ljudi u nogometnom svijetu i neko kaže, a joj, naša država, znaš, ne da ovo, ono. Međutim, koliko ima ljudi iz politike koje su povezane u nogomet, sad pričam općenito za nogomet, a ova priča ide na sve sporte u Hrvatsku, ne mogu jednostavno razumjeti kako do sad se to nije dogodilo. E sad, da se ulaže u stadion, infrastrukturu. Ja postavljam pitanje, ti ljudi koji vodi u savez, znači konkretno ljudi u izvršnom odboru,
predsjednik i izvršni predsjednik i drugi izvršnom odboru, kako mi nemamo jedan. E sad, mi smo ti prije možda, kada je bilo 11. mjesec, znači prije skoro mjesec i pol dana se kvalificirali na Europsko prvenstvo za ovu godinu, hvala Bogu, i odmah u sljedećih 10 dana u novine, odmah vijest neki od ovaj novi stadion u Dinamov stadion, novi stadion, obnovu NK Zagreb, znači Kranjčevićeva, nova ovaj projekt tamo u Belupu. Sve su to neke projekti i ne znam šta, međutim, ja to ništa ne vjerujem. Imamo taj nogometni kemp u Goricu koji je već trebalo krenuti i ništa se ne događa. Ja bih volio vratiti vrijeme jedno prije 27-28 godina, sad je 28. godina, ja kad sam prvi put došao u Hrvatsku, ja sam ti onda bio pozvan sa strane Hrvatskog nogometnog savezu i ja sam onda dao zahtjev za hrvatsku putovnicu i ja sam onda vidio neko kao male, neke kao radove na stadion Dinamo, Maksimir, i meni jedan čovjek rekao, evo ti Joe, to ti je 200 miliona maraka, i ja ga pitam kako to misliš, pa evo imamo tu planove, imamo tu kao projekt za stadion novi, ja sam to vidio, to je nešto prelijepo bilo, međutim ja sam sad tu nakon 27-28 godina, nema ni jedan stadion, ni na Maksimi, ni nigdje drugo, i nestalo je novac i niko nije išao, koliko ja znam, ni u zatvor, niko ništa uopće ne pita o tome, to je mene jedna velika sramota. Međutim, sad sam ti polako ušao sad kao predsjednik nogometnog kluba Rudešu, malo to drugačije gledam neke stvari i jednostavno ne mogu vjerovati da se takve stvari dogodilo. Onda ti članke budu 10 dana i onda niko više ništa ne priča, sljedeći mjesec, dva. I mene samo zanima, ja dok vidim svoje očima taj novi stadion, te nove ulaganje u taj nogomet, mislim da ćemo u budućnosti imati velike problema. Evo neki sad novi zakon, neku kao, kako se to zove, znači neka prijedlog da bude više stranaca za, ne znam, sljedeću sezonu. Mislim, to su meni stvari da ja jednostavno prvo osobno ne prihvaćam i mislim da to nije dobro za hrvatskog nogomet. Ne da mislim, nego da znam da nije dobro. Mi imamo fantastične talenata, međutim, to je naš posao da mi napravimo najbolje uvjete moguće. Znanje imamo, to smo već pokazali. Šta se tiče znanja, to je neupitno. A improvizacija, smo najbolji na svijetu. Tu nema problema. E sad, ja uvijek se postavljam pitanje, i da mi koji smo najbolji imamo i neko veliko znanje, stručnost, improvizaciju, smo najbolji na svijetu, još da imamo infrastrukturu, di bi tek onda bili. Ajde završite. Dobro, s obzirom na rezultate koje je postigla hrvatska repka, tu si ipak neki veliki novac dođe temeljem tih rezultata u taj Hrvatski nogometni savez. Kako to da se taj novac ne vidi onda na tim nogometnim stadionima? Ne znam, ja to je pitanje za nije. Sigurno ću to ljudi tamo opravdati, di ide, šta ide, kako ide, ali ja sam opet kao nogometni djelatnik nogometnog kluba Rudeša, ja sam mišljenja da tu mora se puno, puno više raditi. Imam i opet jedno pitanje, šta je sa ovi nogometne klubove u Hrvatsku? Zašto se svi kriju tamo iza A reprezentacije i treba se slikati, treba se sve i nije slikati. Oni su ti ljudi, Zlatko Dalić i igrače su naši heroji, oni su čudo napravili, mi smo jako svi ponosni na njih do neba. Međutim, kad ja vidim neke slike, kalendare, za 2024. godine ima dosta nogometni djelatnici u HNS-u koji su tu
tu sliku i to je taj moto obitelj, to je super. Međutim, nije samo A reprezentacija hrvatski nogomet, nego ima i dosta ti klubove u Hrvatsku, po cijelom Hrvatsku, po više ligama, po profesionalni, po amaterske lige. Imaš ti ženski nogomet, imaš dosta stvari gdje nekako, čini mi se, taj obiteljski naziv se negdje zaboravi. Znači, taj dojam, taj dojam da se sve radi kako treba, ja sam od mišljenja da se puno, puno više treba raditi za naš nogomet i za naš budućnost. Zašto? Ako se to ne radi, vrlo brzo imat ćemo problema u budućnosti. Imate li dojam da jedan dio politike u Hrvatskoj, možda neke stranke, možda onaj dio na lijevom spektru ili neki drugi dio tog političkog spektra, nije pretjerano oduševljen ovako dobrim rezultatima hrvatske nogometne vrste iz razloga jer to onda nekako, sjećate se onog dočeka nogometaša 2018. pa je tamo 500.000 ljudi u Zagrebu izašlo, Thompson je trebao pjevati pa smo isključili mikrofon i tak dalje, jer kad se događaju uspjesi nogometne reprezentacije onda se tu nekako raste ta jedna domoljubna emocija kod ljudi prema Hrvatskoj i stječe se dojem kao da jednom dijelu politike to ne odgovara pa pokušava to na neki način opstruirati. Što mislite o tome? Mene to, da vam iskreno kažem, mene to bolesno. Oni su naš ponos, ljudi igraju od srce za svoju državu. Znači, ne mogu, ja to jednostavno ne mogu razumjeti. Da nekome se to ne sviđa, to je suludo. Nije samo, ni samo nogomet kao sport, ima i druge sportove. Imaš... Evo imamo boksača, imamo Hrgović ko radi čudo, imamo evo Sandra Perković, Janica Kostelić koja je bila, njezin brat Ivica, ovi braća Sinković, znači da ja ne znam di bi krenuo, znači mi smo čudo, talentirani smo narod, sve, međutim, umjesto da mi to popravimo, da mi to još uložimo za budućnost, nekome se to ne sviđa. Ja ne znam kome se to ne sviđa, ali ako se njima to ne sviđa, onda ja ne znam kako se oni identificiraju sa našom državom. Kad ste vi prije 10 godina na Dinamo stadionu nakon utakmice Hrvatska-Island zaviknuli za dom spremni, pa 30.000 ljudi je, koliko je tada bilo na stadionu, uzviknulo, odnosno odzdravilo, ne? Isto, što to znači ako 30.000 ljudi uglas je spremno na taj pozdrav koji je to neki smatraju neprihvatljivim ovakvim onakvim, ne? Što to znači ako 30.000 ljudi spremno prihvaća taj pozdrav? Kako bi to, što to onda govori o hrvatskom društvu, recimo? Ne znam, evo, kao što ste rekli, prošlo je već 10 godina, malo više od 10 godina od taj dan. Da vam ja iskreno kažem, taj dan sam ja tek naučio, ili ti par dana nakon toga, tek sam naučio di sam došao. Ja sam tek se preselio u Hrvatsku 2011. godine i meni ti je jednostavno, meni su svi Hrvati, koji god tu živi ili je orijentiran desno, lijevo ili kako god se to zove, šta god to znači, mi smo svi Hrvati tu, nema tu ono, ako je interes Hrvatska mora biti na prvo mjesto, a meni je, mene je bilo to jako čudno vidjeti reakcije, vidjeti na način kako je to interpretirano sve i mene je bilo najviše u taj trenutak krivo zašto neko pokazuje nešto na neki način percepciju mene, a uopće ja nemam veze sa tu percepcijom. Ja nemam, znači, meni to suludo. Znači, ljudi, ja sam uvijek rekao, i prija i poslije, ja sam uvijek rekao da ja sam osobno najzahvaljeniji naši hrvatski branitelji, prvi hrvatski predsjednik, što mi imamo našu državu danas. I mislim sa vrijeme da kad vidimo... Kad gledamo šta se sve to pojavilo poslije smrt naš prvog predsjednika sa svi strane, mislim da, ja bar tako mislim, to je moje mišljenje, tek se onda može vidjeti koliko je on
ja se posebno pitao kako je on to uspio, kako je on sa normalno našu vojsku i ti ljudi koji su vodili državu u to vrijeme, kako su oni uspjeli da Hrvatska dobi svoju državu konačno nakon toliko dugo godina. Meni je to fascinantno, međutim, sve što je, ima neki značenje od države, od nečije, znači, kako se kaže, vrijednosti, znači, kad kažem vrijednosti, nečija vjera, ili je katolička vjera, ili neka druga vjera, ja smatram koji je god rođen u ovu državu je Hrvat, bez obzira koje je ja sam rođen vani pa se osjećam kao Hrvat, ali ja poštivam Australiju, ja imam najveće poštovanje za Australiju što može iko imati, ali sam ja odgojen i tako se osjećam kao Hrvat. I jednostavno proti nešto napraviti ili misliti proti svoj i u interes svoje državu, meni je to suludo. A da meni neko kaže kako bi ja trebao misliti, kako bi ja trebao pričati, šta je prihvatljivo, šta nije prihvatljivo, onda negdje prolazi ta neku crtu, ja postavljam pitanje šta je onda sloboda. Moguće da taj mentalni sklop, ja ne mogu pričati o onu državu prijaza, što nikad nisam u nju živio, ja sam čuo dosta loše stvari od mojima, i od jako puno ljudi koji su otišli vani, a nekome je bilo lijepo. Ja to prihvaćam, ja to poštivam i cijenim. Ali većine ljudima nije bilo dobro. E sad, ja ne mogu pričati o tu državu, ali ja mogu pričati o slobodu. Ja znam šta je sloboda i ako jedina osoba koja zna šta sam ja taj večer, kad sam uzeo mikrofon, koja zna šta sam mislio, sam ja. I kad ja kažem da sam ovako i ovako i ovako sa ovaj namjer, a meni neko kaže ne, ti si mislio drugačije, e onda ja vam postavljam pitanje šta znači sloboda. Meni je suludo uopće kad meni neko napiše on je mislio ovo, on je mislio ovo, on je mislio ne znam šta, onda to se, ja mislim, ide u smjeru diskriminaciju, ali eto, nek to drugi stručnjaci, znanstvenici, nek oni to o tome raspravljaju. Moj namjer nije bilo ništa loše, ja ću to dok sam živ i reći, ne treba ja nikome se ništa opravdati. Ja sam ponosan na našu državu, ja sam ponosan na ljudi koji su je stvorili, a najviše mislim na hrvatskim braniteljima, iskrenim hrvatskim braniteljima. I ja se njima zahvaljujem na tome, zašto Hrvatska je najljepša država na svijetu, može kogod priča što god hoće od nju, ali ona osoba koja dođe iz koje god države koje sam ja upoznao u Hrvatsku, svi kažu isto i ne mogu vjerati koliko je ovo lijepa država. 2016. godine ja sam na jednoj televiziji imao jednu sličnu situaciju kada sam, jer se stalno govori da taj pozdrav izaziva mržnju, pa sam ja tu onda pozvao gledatelje, onako, to je bilo onako jedna malo ironična provokacija, ajmo sad svi tjedan dana pozdravljati pa da vidimo hoće li mržnja porasti. Ne? Vi ste nakon tog svog slučaja bili suđeni u Švicarskoj i tu u Hrvatskoj visoki prekršajni sud, ali oni znaju šta ste vi mislili, ne? I napisali su u obrazloženju, oni kažu da ste vi s tim, kada ste to pozdravili, da ste simbolizirali mržnju prema ljudima drugačije vjerske, etničke pripadnosti, da je to rasistička ideologija, da ste podcijenili žrtve protiv čovječanstva i tako dalje. Dakle, oni su točno, i sad kad čujete tako jedno obrazloženje, ne? Nedavno sam isto osuđen za jednu drugu stvar, pa kad sam slušao obrazloženje, znate ono kad se ne možete prepoznati, kako neko može ući u vašu glavu pa da pročita šta ste vi tu mislili, šta ste vi osjećali, šta ste vi htjeli s time postići, ne? Ali onda, opet, kad se vraćamo na tome, znači, imaš Međunarodni sud za ljudska prava u Strasburgu i ima više presude di su ljudi, obrazloženje je da imaju pravo, ako nešto ima više značenje, ako se nešto može tumačiti više značenje, onda uvijek se ide na tome ta osoba ko je to rekao ili viknuo ili ne znam šta ili napravio,
moraju oni se dati obrazloženje kako su oni to misli i uvijek se mora ići na uzeti nije kao, evo, moramo i to reći, zašto oni jedino znaju ako nešto ima više značenje od jedno značenje, ako se može tumačiti nešto više puta. Ali u moj slučaj, očito zbog nekog razloga. E sada, je li to bilo politički, najvjerojatnije je, zašto u to vrijeme to ljudi koji su bili na vlast, međutim, ja ne zamjerim nikoga. Marko, ja nema nikakve zamjerke. Meni je, ja prihvaćam to sve, ok, idemo dalje. Ajmo mi napraviti sutra i prek sutra da nama bude ljepše, da nama djecu bude ljepše, da ljudi ne odlaze iz ove naše države, kao što je otišlo jedno 400-500 tisuća ljudi u zadnje ne znam koliko godina. I evo, neki drugi ljudi sad dolazi koji nisu Hrvati, sad mi uzimamo ljudi izvan. Znači, moje pitanje kao građani je, evo, ko radi sad u interes države? Znači, ok, neko je rekao, ti si to, misle to, ok, ja ne slažem se, prihvaćam, idemo dalje u redu. Ajmo mi sad postaviti nekim drugima ljudima pitanje, pogotovo ti ljudi koji vodi našu državu, koji svi kažu da nije lako biti političar, kako ovo ide, u koji smjer ovo ide u našu državu, kako je normalno da ljudi koji dolaze izvan, iz druge države, i ja i razumijem te ljudi, zašto su moji roditelji isto došli iz Srednje Bosne, ko Hrvati iz Srednje Bosne, u Australiju, nisu nikad uzeli ništa u državu, samo su dali nju, radili su, odgajali su djecu, školovali su djecu, još dan danas plaćaju porez, znači jako su puno napravili za australsku državu, pa ja to gledam isto. Ali jedina razlika, moji su i roditelji koliko je toliko naučili jezik tamo, nikad im niko nije zabran, poštivali su ljudi vrijednosti tamo, nisu nikad rekli, ja, to mi smeta, to mi smeta. A također, sa druge strane, niko nije branio ići u crkvu, niko nije njima branio da imaju Hrvatsko svoje društvo, nikad nije bio problem. E to je sloboda. A ovo što se kod nas događa, ne znam u koji smjer ide. Ja se osobno bojim i mislim da to neće biti dobro ako se to brzo ne promijeni. Mislite na ovakav uvoz strane radne snage ili na sva ta migrantska kretanja koja je općenito, ovako? Općenito. Znači, opet kažem, ja imam osobno razumljivanje za ti ljudi, došli su tu trbuh za kruhom i treba svaka njima čast, ali oni iskreni, a oni koji uzimaju potiča države, pomoć od države, mislim, treba pomoć, ali treba sami sebi pomoći. I ja nisam za to. Znači, imamo puno ljudi koji teško žive u Hrvatsku i mi, svi koji plaćamo neki porez, pitam se gdje taj novac ide. Idemo pomoći nekoga drugog koji neće raditi i još će reći, joj, mene se ne sviđa ovo, mene smeta ovaj ili križ, ne znam šta drugo. Meni to je suludo. Meni je to sve nekako čudno, ali ti ljudi koji iskreno želju tu doći, zaradi, postati svojim obiteljima kući, svaka čast. Ja im skidam kapu. Ja baš je, jučer jedan naš kolega nam je pričao, ja to nisam vidio, ali kaže da na Facebooku postoji neka grupa tih, ne znam, stranih radnika u Hrvatskoj ili koji već, Filipinci, Nepalci, šta već, uglavnom gdje su oni, prijete Hrvatima da će oni sad nešto odgovoriti, napasti. Čak mislim da je citirao neku žensku koja kaže da treba staviti 9% kiseline u nekakav sprej, pa s time napasti, tako dalje. Baš onako jedna, onako dok je on to pričao, mislim se o čemu se tu radi. Ne, oni su, ljudi su došli tu raditi, a znači... Dobro, ali to može isto, najvjerojatnije pretpostavljam, to je možda mala grupa ljudi koji, ne znam zbog koje razloga, ali ja vjerujem da većina ti ljudi pošteno tu radi, vrijedni su, i oni idu za bolji život. Ja za ti ljudima imam osobno veliki, imam osjećaj za nje osobno i pričam iz svog nekog iskustva i ti ljudi svaka čast, ali prije problem možda ne bi, mi imali problem kod državu sa radnom snagom, ne bi imali taj problem da nisu nama očili još 400, između 400 i 500 tisuća ljudi vani, po Irskoj, ne znam di. Onda moje pitanje je zašto su oni otišli? A šta, evo, zašto su otišli? Što mislite? U čemu je stvar? Pa najvjerojatnije mi je, pretpostavljam, najvjerojatnije
eto, ne vidio neki napredak ovdje, vjerujem da su svi nešto radili ili studirali, i jednostavno, evo, idem tamo probat vidjeti, ja vjerujem da su puno nije i ko su oči i vraćaju se oni. Zašto, opet kažem, Hrvatska je najljepša država na svijetu. E sada, ko bolje živi, ko manje bolje živi, pa trebaš dati ljudima ponuti uvjete da bi bolje živjeli, a oni moraju raditi. Ne možeš ti za nekoga, socijalna nema baš previše, ali i te socijalne, ali dobro, to je sad druga priča, neću ispaše da sam ja ne znam šta. Bio tu jedan od demografa, pa je radio neka istraživanja, tada Juri čini mi se da je to on to radio, radio istraživanje o razlozima odlaska naših ljudi u inozemstvo, ne, znači financije, ali recimo jedan od, dakle, nije samo novac bio presudan razlog, no, mislim da je to negdje oko 50%, ne? Ali drugi jednako važan razlog je bio taj osjećaj neke nesigurnosti neke gomile apsurdnih situacija od korupcije do nepoštivanja nekih temeljnih naših identitetskih vrijednosti, gdje se ono Hrvatska pokušava prekrojiti po nekim drugačijim modelima. Dakle, taj egzistencijalni dio više nije bio presudan, ne, dakle, i tu se može, ko hoće raditi, može se zaraditi, ne, dakle, nije tu sad pitanje preživljavanja, nema sila i tako dalje, ne. Vidi, uvijek će se reći da, znači, da je najvjerojatnije novac najveći najveći razlog, međutim, mislim da je i tim ljudima puna kap način kako se funkcionira. Imam ja puno prijatelja koji su djeca završili visoki neki faks, neki visoko obrazovanje, oprosti, i jednostavno ne mogu dobiti posao. Zašto? Pa eto, zašto neko zove nekoga tamo, pa ajde, daj pomogni moje čer od brata, strica, ovo ono, nije to normalno. Ko je najbolji za taj posao, bi trebao dobiti taj posao. A nažalost... Zovu li Zlatka Dalića nekakvi stričevi, očevi, ubaci mog igrača u... Ma ne, njega sigurno ne zovu, ali to je, događa se svega i svašta, ali ne vjerujem da se to njemu događa. Jednostavno nije, ajde, ja bih rekao, sa moralne strane nije normalno, međutim, taj moralni dio, moje mišljenje, je postalo normalno kod nas. Kad to nekome, ja sam više puta kroz nogomet vidio da je to normalno, međutim, za meni osobno to nema veze sa normalnosti. Znači, ja sam isto imao pozive, joj, znaš, imam igrač ovo, ono, pa znaš, daj mu priliku. Pa čekaj, majstore, pa ko je meni dao priliku? Ja sam i sam zaslužio tu priliku, iako nisam ja iskoristio, nisam ja za to. I jednostavno, treba se raditi za tu priliku, za tu šansu, i taj čast, recimo, igrač ima nositi dres Republike Hrvatske u hrvatsku reprezentaciju. I hvala Bogu da mi još to imamo što se tiče nogomet, međutim, u naše cijelo društvo, mislim da jednostavno, gdje god ima ljudi po nekim, ajde, ja bih rekao, organizacije, ne profitne te udruge, ima i koliko hoćeš, taj novac ide od porezne obaveznika i niko ne daje obrazloženje gdje je taj novac, šta se koristi taj novac, zašto, je li tamo iše za ovo, niko to ni ne gleda. Jednostavno, mislim da se tu puno, puno bolje može koristiti, ne mislim, nego znam da se može koristiti, ali jednostavno neko živi, ide na putovanje 10 puta godišnje po 4-5 dana, tamo na neku utakmicu, na primjer, povede još 3-4 ljudi, tamo je sve plaćeno, večere, doručke, hotele, letove, ovo ono, mislim da je to više nego neko će reći kao je, mi možemo to, imamo mi pravo na tome, ali ja se sa tim ne slažem. Mi to recimo na primjeru u Rudešu to ne radimo, mi gledamo na svaki euro, gdje ćemo ušparati, gdje ćemo uložiti ili u omladinsku školu ili u prvo momčad, a najprije u omladinsku školu,
I mislim da je to jedino normalno. I ne kažem šta, da ja znam da je to mora biti tako. Ne kažem da sam ja najpametniji. Međutim, di ima viška novac, mislim da bi oni to više mogli bolje iskoristiti, ponovo ulagati u nogomet u Hrvatsku. Ranije kad smo pričali o tomnoj situaciji za dam spremni, rekli ste da ste tek nakon toga vidjeli gdje ste došli, shvatili gdje ste došli. Pa gdje ste došli? Kako vam, što ste to shvatili tada? Pa ja sam došao u Republiku Hrvatsku sa veliki utjecaj 46 godina komunizam. Znači, mentalni sklop, neću reći kod svakoga, a kod jako puno ljudi, ljudi imaju strah. Ljudi imaju strah ako neko nešto kaže, svoj poslodavac, moram ovako, moram onako, ne dobiću otkaz, nemoj to napraviti, i kad vidiju nepravda, šutiju. Boje se ljudi jednostavno za svoje egzistencije. Na jedan način, ja to mogu vrlo jednostavno reći, ja hvala Bogu sam financijski neovisan, zahvaljujući moji roditelji i obitelji u Australiju, da ja ne trebam se sekirati kako ću ja sutra platiti račun, i to je velika, velika privilegija. Ja sam privilegiran. Ja sam privilegiran što sam igrao nogomet, imao sam, ja bih rekao, i sreću i privilegiju, da je tako išlo kako sam ja zamislio, ali jednostavno zahvaljujem se mojim obiteljima, imam slobodu reći šta ja mislim normalno uz okvir zakon. Jel? Ja znam šta je sloboda i mi još imamo još dugo, dugo dok mi ne dođemo do pravu slobodu. Ko je na vlasti, jel neko je desni, lijevi ili ne znam kako se zove. Pa ljudi, mene osobno ne zanima ako je neko lijevi na vlast, pa samo ne gradi u interesu Republiku Hrvatsku. Ne momentalno, nego i za budućnost. Imam ja troje male djece, pa ja bih volio da oni kad odrastu, da ima isto mogućnost kao što sam ja imao u Australiju. Ja se bojim da neće to još dugo, dugo promijeniti, da mi nećemo promijeniti svoj mentalni sklop još jako dugo. Promijenilo se dosta stvari, bar ja pričam od ono vrijeme kad sam ja tu, ali još se tu mora promijeniti još dosta, dosta stvari, ali po meni taj neki moralna strana se mora najviše promijeniti, a to je povezano sa našu vrijednost i našu, ja bih rekao, vjeru, koje god bilo ta vjera, i eto. Mislite, taj mentalni komunizam, recimo da ste tom prilikom umjesto za dom viknuli smrt fašizmu, odnosno, je li tih 30.000 ljudi uzvratilo sloboda narodu, znate ono, smrt fašizmu, sloboda narodu, šta mislite? Ne znam, to valjda nikad nećemo saznati, zašto prvo to ne bi nikad ni rekao, ali ne znam, to je dobro pitanje. Jer recimo tih godina negdje bila je ona zastupnica u Saboru, Ingrid Antičević-Marinović, je viknula smrt fašizmu, jer zakon u Hrvatskoj jednako prepoznaje totalitarne režime, barem formalno, znači na isti način bi trebalo tretirati smrt fašizmu, kao i ovo, vi ste tu platili visoke kazne i tako dalje. Međutim, umjesto toga, gospođama Ingrid Antičević-Marinović je završila na Ustavnom sudu kao sutkinja. I onda izgleda, znate ona slika, Božica pravde, znači ona figura drži vagu u ruci i ima povez preko očiju, znači pravda mora biti slijepa. Ali čini se da pravda u Hrvatskoj ima povez samo preko desnog oka, a s ovim lijevim kao da namiguje ovima na lijevoj strani, kao ne bojte se, ne. Vidi, ja, evo sad kad sam tu kod vas došao, Marko, ne bi me čudilo da neko sad traži neku kaznu ili nešto što nisam platio, sad će opet krenuti, najvjerojatnije šta priča, nema pojma, za mene, evo ja to kažem kao slobodan čovjek i ja nemam problem sa tim. Međutim, zašto ja sam, mi moramo svi ići prema naprijed, moramo ići kako god okreneš, međutim, ako neke stvari nisu bili raščišćeni od prošlosti, od Domovinskog rata, do onih ratova još prije, pa ljudi, mi ne možemo ići naprijed. Dok to svaki put neko spomene jednu temu, onda odmah imaš ti neki ljudi koji nisu ni bili rođeni, čak su mlađi od mene, koji,
koje kažu ne, to je bilo ovako, to je bilo onako. Neko je, neću reći, pogrešno naučio, ali neko je naučio nešto što ne cijelu istinu. Mi ne možemo ko društvo ići prema naprijed. Ja osobno smatram, ne trebamo previše pričati od što je bilo prije. Ako mi mislimo da jučer nije bilo bitno i prekjučer, onda u redu, onda nećemo pričati što je bilo u Domovinskom ratu. Onda ako niko ne smatra da je to, ako nećemo, ajmo pričati o tome, ali nećemo pričati o Domovinskom, ali nećemo pričati od prvi i drugi svjetski rat. Ok, međutim, puno nepravda je bilo uvijek u povijest i jednostavno istina je jedina što oslobađa narod i čovjek i osobu, dušu, zovi kako god hoćeš. I mi dok ne saznamo cijelu istinu od sve stvari što je bilo, ona teško će biti. Dok su ti neki ljudi živi koji znaju manipulirati narod, a neki su imali su iskustvo još u onu prošlu državu i svoji roditelji i imaju sad i ovu državu, znaju manipulirati narod i ne smatraju neke stvari bitno, a neke stvari smatraju da je bitno. Ja jednostavno mislim da se to raščisti jedan dan, a raščistit će se kad tad, onda ćemo mi tek kao narod ići prema naprijed. A smatram da moramo ići svaki dan prema naprijed. A recite među nogometaže, znate ono, hrvatsko društvo se smatra podijeljeno na ono naši, njihovi, ljevi, desni, ustaše, partizani. Dakle, stalno ta neka politička, svjetonazorska, ideološka podjela se osjeća. Postoji li takva podjela među nogometašima? Ne? Jesu li nogometaši, imali tu i ljevih i desnih, ili su svi ljevi, ili su svi desni? Ne znam, vam iskreno kažem ko je desno, ko je ljevo. Mi smo svi igrali za naš hrvatski dres i koliko ja znam, svaki je bio dao 100% od sebe i nije bilo to neko. Sad neko možda ljevo, možda i je. Ali na kraj to je manje bitno. Kako to postići na državnoj razini? To je dobro pitanje. Postići, ja bih rekao da naš premijer ili predsjednik budu nama primjeri svima. Ja mislim da nije mi normalno da svaki drugi dan se oni svađaju neke teme. To je jako, jako bitno za dojam narod i na kraju za dojam druge ljudi što misle o Hrvatima. Kad oni vidiju da premijer i predsjednik svaki dan se svađaju, pa kakva je to država? Oni nas gledaju čudno. A na kraju oni su manje bitni, mi smo bitni. Jednostavno, mislim da ti dvije osobe u ovu našu državu su jako bitni. Da oni budu primjer, da oni živiju ono što oni radiju. E sada, kako će to neko shvatiti, na kraju mi je sve jedno. Međutim, ja imam svoj milion mana, ja ne bježim od nja, ali ja ako želim moje djecu da dajem savjete, moraš ovako, bilo bi bolje ovako, ajde ovako, onda ja to moram isto živjeti. Ja isto moram njima biti primjer. A smatram da predsjednik države i premijer naše države, tako je napravljen taj ustav, oni moraju biti nama primjeri. I svi naši političari, nogometaši, izbornici ne moraju biti. Oni već jesu nama svima primjer. Po ponašanje, po svemu. Ljudi znači, koji su javne osobe, znači, oni su nama najbolja reklama. Znači, po ponašanje, po način kako ljudi živiju, svojim obiteljima, svoje vrijednosti, samo prenosiju da svi vidiju da je to normalno. Mislim da su najbitniji naši, kao što sam rekao, premijer i predsjednik i naši političari. Znači, zgodno je to kako ste rekli, dakle, ima par tisuća nogometaša u Hrvatskoj, jedan dio ih poznajete, a zapravo ne znate njihove političke preferencije, jer vam to potpuno je nebitno, ne? Nebitno. Dakle, oni jednostavno, vi njih vrednujete po onome što pokazuju na terenu, ne? I to bi trebao biti neki model. Pretpostavljam da
Govorili ste o Australiji, ranije ste govorili kako ste u tim nekim mlađim danima imali prijatelje od Italijana, ne znam, iz Azije ljudi, pa čak i Srba je bilo, dakle, u nekim tim društvenim krugovima i to nikad nije bilo nikakvih problema. Dakle, vjerojatno ste se vrednovali po tome tko što zna napraviti. Prima, kako se imam par prijatelja u Australiju koji su Izraelci i par puta sam tako eto počeli smo pričati hrvatski, oni mene u Izrael i sad bilo je tu dosta stvari što su slični bili i sad oni meni kažu Joe, pa ti imam naš, pa mi imam dosta nas, ne možemo gledati jednim drugim očima, ali kad je pitanje država, kad je pitanje, ono kaže sve ću, nema veze koja strana ovo, ako imate neke strane, a to na kraju nema strane, nego to je tako. Oni kažu, za našu državu sve ćemo napraviti. I hvala Bogu, to je normalno, to je po meni jedino normalno. A gledam postavljam, znači mogu i oni svoj, recimo uzeo sam nijako primjer. Znači, ljudi imaju jako veliki utjecaj imaju na svijetu, jako su uspješni, puno ljudi po cijelom svijetu, a kad gledaš, pa pogledaš njihov povijest, pa ima i razlog zašto, hvala Bogu, mislim, ako nažalost, imali su taj neki prošlost za vrijeme Drugog svjetskog rata, ti na kraju dosta je doživjeli veliko nepravda i ubijeni su, samo zbog toga šta su Izraelici, što su Židovi. Mislim, to mi je, a ima još priča od prija. E onda oni ti imaju, kad dođe država, to je moja država, tamo ja ću sve napraviti. Kod nije, nema podjela. Nema podjela. Kad je njihov država u pitanje, tu idemo, i to su i pokazali ljudi. Svaki ide, i muško i žensko, svi moraju vojni rok, ne znam koliko, godinu, dvije godine, ne znam sad točno. Meni je to isto bilo čudno, međutim, ništa to nije čudno. To je ljudi gledaju i sačuvaju svoju državu, svoje granice i nema tu, nije tu šta sporno. Ja sam uzeo nije kao primjer, imam i druge, sa druge strane, imam ja par prijatelja u Hamburgu gore ko su iz Kurdistana, ako znate gdje je Kurdistan, puno ljudi ne znaju, a to je narod od nije 35 nešto miliona koji nemaju svoju državu. Znači, vrlo slično, recimo, kao i pričao sam sa tim ljudima, meni je to bilo fascinantno i ne mogu još uvijek vjerovati, ali koliko znaju druge ljudi o tome. Ako mi nećemo sačuvati svoje vrijednosti i svoju državu, onda ne znam ko će. Ja ne bih volio dati nekome drugo, zašto dosta smo dali drugima da nas vodiju i vidjeli smo gdje smo stigli i tako. U čemu je stvar? Znači, pretpostavljam da tako nešto kod Židova postoji, jer imaju to pamćenje na dugogodišnje progone, stradanje i tako dalje, i sad znaju što im znači država, država im je pitanje njihovog osobnog opstanka. Ne? Ali Hrvati imaju tako pamćenje. I Hrvati su doživljavali strašne sudbine u tuđim državama, pa kao, i to ne tako davno. Pa kako to da se u hrvatskom mentalitetu to ne pamti, ili ne pamti dovoljno dobro, ili se ne pamti kod svih, nego možda kod jednog dijela? U čemu je stvar? Zašto Hrvati ne znaju tako jasno, dobro vrednovati svoju državu, i kad je u pitanju država, da su svi tu, a ne ono, promijeni se vlast i onda se ono što su ovi prije radili sve se poništava, ovi drugi sad dovode neke nove ideje, projekte i tako da. Ja sam vidio, sve ide iz početka nakon izbora, ne? Ima jedna stara izreka od pokojni Bruno Bušić, kaže, dobit ćemo mi svoje, kako je ono reklo, dobit ćemo mi svoje državu kad mi dobijemo, tek ćete vidjeti onda ko su Hrvati, kad mi sami počnemo vladati. Sad, šta to znači? Pa jesmo, dobili smo svoju državu, ali zbog nekog razlog ima puno neuspojeve. Sad, imam ja jedan moj kum, on mene često o tome priča i kao, slušaj, kume, mi smo još mladi, mlada država, najvjerovatnije jesmo mladi, još mi nismo neki stvari još prošli da bi se neke stvari popravili. Jednostavno, na primjer, imamo sad na vlastu, ne znam koliko su sad ministara od kad je naš premijer postao premijer, i sad se zamijenili lijevo desno, otišli, zamijenio, promijenio, nebitno.
Ne znam, ali nikad on nije kriv. Na primjer, to nije ništa osobno, baš me briga, ništa god ni on ni neko drugo o tome misli, ali moje jedno pitanje i jedno pitanje imam, ko je za to odgovoran? Znači, ko je nije stavio? Znači, ne možemo baš tako. Znači, nisi možda napravio dobro analizu, nije ono, pa preuzmi odgovornosti. Nama su očili 400-500 tisuća ljudi u zadnje vrijeme, ne znam koliko, pa ko preuzima tu odgovornosti? I još onda neko daje izjavu kao, a to je super, Europska unija, imaju slobodne granice, mogu ići gdje god hoću. Da, meni recimo ta izjava ne pije vodu, ali opet kažem, je li interes Hrvatska u prvom planu ili je interes nečiji drugi? To ljudi moraju sami vidjeti šta i kako, zašto većina ljudi imaju puno svoje osnovne probleme da bi oni uopće o tome razmišljali i komentirali, nego jednostavno pusti me sa tim više, ajde idem vidjeti kako ću ja preživjeti i gotovo. A ja vjerujem da ti ljudi koji to radiju i donesu te neke odluke, oni točno znaju šta radiju, ali eto. Evo, u Njemačkoj trenutno traju veliki prosvjedi i štrajkovi. Ne? Ukratko, država je postala preskupa s obzirom na golema socijalna davanja jednim značajnom dijelu i zbog tog migrantskog priliva ljudi koji tamo očito još nisu počeli privređivati i plaćati porez. Pitanje hoće li to ikad, ne? S druge strane, nestao je onaj jeftini ruski plin. E, tu sad to što će se dogoditi u Njemačkoj, to je sada dosta može biti indikativno za cijelu Europu. Ne? Ali kad pogledate to okruženje na svijetu, dakle od tog sukoba Rusija-Ukrajina i dole Izrael i Palestina, Hamas, ne? Veliki su potencijali tih sukoba da generiraju možda i neke šire sukobe, ali evo, Crveno more je zatvoreno za brodove, to će poskupiti transport, to će generirati inflaciju, pitanje sa energentima, šta će... Dakle, ono, baš kao da se nalazimo na rubu neke vrlo velike krize. Ne? Što mislite, koliko u Hrvatskoj ljudi to su svjesni toga i poduzimaju odgovarajuće mjere da na to znaju naći odgovor? Ne znam šta se radi. Ja samo znam jednu stvar. Ja znam da su jako puno ljudi nesretni ovdje kod nas i razmišljaju ići vani tamo. I onda sam ja isto gledam po druge države. Evo, ima sad te neke prosvjede po Njemačku, pa bilo je po Italiju, ima tu par država već po Europu gdje su narod pokazao da su nezadovoljni. E sada, ja sam se uvijek postavljao pitanje, pa kad će biti neke prosvjedi kod nas? I jedan moj prijatelj mi je rekao, pa oni šta bi možda, šta bi išli vani na taj prosvjed, oni su ti otišli najvjerojatnije gore u Irsku i vani, ti mlađi ljudi. I vrlo je to zanimljivo što on meni rekao, sad kako on to misli, ja ne znam, ali ima i nešto iza toga. Ja se nadam da neće nikad više biti rat u Europu i ja se nadam da što prije završava se svi ti ratove i da mi ljudi naučimo pamet svoj, dođemo do pameti i da pokušamo riješiti probleme u interes, nek svak za svoju državu nek riješi kako je najbolje za nija. I kad to svi dođemo do toga, bit će nam lijepa Europa i lijepi svijet, ali očito nekome nije to u interesu i stvarno ne bi volio da bude opet neke te ratove, zašto u svaki rat sa svi strane ginu ljudi ni krivi ni dužni i svi znamo nažalost kako ratovi se završavaju. Da, ovog ljeta jedna skupina Dinamovih navijača otišla u Grčku, dogodio se onaj incident, stradao jedan grčki navijač i 103, čini mi se, hrvatska navijača su završili u zatvoru i to je trajalo, ko su, ne znam, 4-5 mjeseci. Kako mi je to izgledalo? Kako je tu Hrvatska se postavila? Opće, Grčka, je li Grčka tu? Je li to uobičajeno da se tako odmah strpaju sve ljude u zatvor? Ne znam, ja to prvi put sam čuo i vidio. Nažalost, ta jedna osoba je poginio tamo, Grk, to je tragično, to nije, Bože sačuvaj. Međutim, ja te navijače koji idu na dogovorene tučnjove, meni to nekako čudno, meni to nije baš normalno, to je nešto što oni imaju među sebe, ona taj neke zakone. E sada,
šta je sve bilo, to je više puta se dogodilo i u Hrvatsku i po cijelom Europu i nikad nije bilo neki, ajde ja bih rekao, skoro nikad neki veliki incident. To se za dva dana piše i zaboravi se. E sad, šta su oni tamo bili, ti momci, koliko ima, ja mislim 120 nešto dana, nemam pojma sad, prijatelj mi neko rekao točno, ja postavljam se pitanje, pa šta je šta mi radimo sad to, šta naši ljudi radiju, šta se tiče ti političari, diplomacija, a šta i oni radi tamo, mislim, da je tražu DNA, tražu ono, sve to razumijem, ali nije mi normalno da toliko dugo neko bude u pritvoru 4 do 5 mjeseci. To nema veze sa niskim. Ali evo, to se dogodilo. E sad, je li sad neko tu, još i onda kad sam vidio te neke članka u novine, neko tu skuplja političke bodove, mi smo ovo, stavi se u prvog planu, mi smo ovo, mi smo ono, znači, mi smo pomogli, mi smo sve učinili za nije lijevo, znači, opet se tu igra politiku, nije ne zanima da ti 103 momaka, nije u obitelji, žene, cure, nemam pojma, roditelji, da ljudi su van sebe. Nije to, a da bi bilo možda jedan od njihovu djecu, možda bi oni drugačije reagirali. A sad, opet kažem, polazi od sebe, pokušava se staviti u mjesto ti roditeljima ili žene ili ne znam šta ili cure, postavi se u njihovu cipala pa da vidimo kako ćete reagirati, ali ne mogu oni nažalost predugo. Meni je to bilo čudno, nije mi to normalno, ali neko će najvjerojatnije sutra se okrenuti i reći je, to je tako postupka, lijevo, imat ću obrazloženje, to je normalno, zašto uvijek ima razlog i neko ko donese odluke u našu državu, uvijek ima 10 ili 15 razloga, zašto kad neko postavlja pitanje ili na televiziju ili negdje drugo, oni to znaju lijepo objasniti, tu stoju lijepo, ono, fino pričaju i ispadnu da su eto, da su još i, ne znam šta, eto, ne znam, bolje da ne idem previše. Da, evo, nedavno je bio neki incident u Vukovaru, gdje je navodno jedna skupina navijača napala 10 godina mlađe dječake, momke na ulici. I sad tu je krenula velika hajka na te navijače, jer su ipak su oni veći, jači, snažniji u zrelim godinama, ne nego ovi u pubertetu, jel, klinci, ne znam, 14-15 godina, to je razumljivo. Pa onda ispada da su to, neki od tih navijača da su bili u Grčkoj, pa sad je li država ih uopće trebala brinuti za njih i tako dalje. Pa navodno da je to bilo nešto i na međunacionalnoj, da je Pupovac se javlja sad je li tu među tim istučenim bilo pripadnika srpske nacionalne i tako dalje. Dakle, sve smo čuli, ali nikako da čujemo nekoga od tih koji su optuženi za to. Ne? Sad, dakle, cijelo vrijeme u javnom prostoru imamo priču jedne strane. Kako to da ono, da nećem neki odvjetnik ili neko od tih navijača kaže, dobro, mi smo to napravili zato jer je to ovo ili ono. Ne? Da, znači, da, jer da bi donijeli sud, nećemo morate čuti jednu i drugu stranu. Mi nikako da čujemo drugu stranu. A dobro, a kad su izbore, Marko, ovo godine, gdje su izbore? Da, ovo godine. Pa eto, najvjerojatnije ima povezano sa izborima i tako, ne kako znam. Kako mislite sa izborima? Pa najvjerojatnije, neko, kako će to javnosti prihvaćati, kako ćemo mi to prezentirati u javnosti, pa uzet ćemo sad malo vremena, ko je šta rekao, ko je šta napravio, niko ne kaže ime i prezime, nego samo oni dva slova stavio, m, b, ili nemam pojma šta. Vidi, šta je točno bilo, što vi točno kažete, niko ne zna točno ko je radio, šta je radio, mislim da Hrvatska je toliko sigurna država i zemlja da takve stvari se skoro nikad ne događa kod nas, ali ako se nešto dogodilo zbog nekog ili na nacionalnu razinu, ono, to nije normalno, to nije prihvatljivo. Međutim, ajde recite vi cijelu istinu i ko, šta i kako, ajmo to raščistiti, ima zakon, to i to i idemo po zakonu. Međutim, uvijek se to okrene u neku političku agenda, jeli, kao neku prič, zašto ja vjerujem da je to povezano sa
Na način, mislim, način kako se to biti u javnosti objašnjeno šta je bilo, to je povezano sa političkom agendom sutra, preksutra, sad ovu godinu izbore. Najvjerojatnije. Znate, ono, to su recimo vijesti iz Crne kronike, eto, radio sam u nekim novinama, pa znam kako to ide. Znate, onda kad se dogodi neki incident, neko nekoga istukao u ovo ili onom napravio, onda uvijek piše to je napravio zbog nekih nerešenih financijskih računa, to je napravio zbog ovoga jer mu je ženu dirao, jer mu je, šta ja znam, dijete na ulici. Dakle, uvijek se napiše zbog čega je netko nešto, se nešto dogodilo. Ne? Znate, imate onih pet, tko, što, gdje, kada, kako i zašto, ne, zašto je napravljeno. Znači, ali u ovom slučaju nikako da dobijem odgovor i na to peto pitanje zašto. To je ovako dosta jedna ono, medijski, novinarski čudna situacija, no dobro. Šta se još ima? Eda, recite, zadnje vrijeme se dogodilo da je policija proganjala neke navijače na stadionima jer su pjevali neke pjesme, ne, koje se nazivaju šator ustaškim, ali iako su ono već, su se pjevale još i u 19. stoljeću i tako dalje, ne. Pa što, je li to dio nekog predizbornog tajminga, kampanje ili, mislim, uvijek su navijači na stadionima pjevali koje kakve pjesme koje su bile na rubu zakona ili s one strane, jer uvijek je ta, znači to su ono, klinci 15, 20, 25 godina, to je ono, temperament, hormoni, vrela krv i tako dalje. Zašto ići na njih tako ono tvrdo džonom? Ovako, najvjerojatnije ne želiju, sad zavisi šta su pjevali, jeli, ali recimo prije par mjeseci tamo u Rijeku, kad je bila utakmica reprezentaciju, pa su uhvatili tri trojca koje su imali neku zastavu, navodno od NDH, pa su onda pronašli, znači da su oni to samo tri puta po 3-4 sekunde pokazali, ovo je informacija bar po novine, i da je to prvi put da su ti momci bili ikad na utakmicu, da su oni negdje iz Čakovec, nemam pojma. Ako to nije namješteno, onda ja ne znam šta je. E sad, ja vjerujem da i ove neke stvari, ima neki određeni ljudi koji šalju, šta lako mogu poslati 20-30 momaka, evo mi ćemo vam platiti put, daćemo vam nešto ovako, ajde vi tamo napravite nered i neko će to napraviti neka kao tema za, evo, predizborne kampanje i onda oni krenu na tome. Znači, mi ko narod, mi smo jako tolerantan narod. I ako neko to neće prihvatiti ili neće priznati, mi smo po meni jedan najtolerantniji narod što postoji. Šta mi sve prešutimo, šta mi sve... Međutim, imamo mi svoje pravo u našu državu pokazati koliko volimo Hrvatsku, ili je to kroz neku pjesmu, ili je to... neki poklič, šta ja znam, normalno sve u okvir zakonu, šta se smije, šta se ne smije. Ajde, ako je netko proti toga, pa ljudi, onda recite zašto ste proti toga, zbog koje razlog, koje... Znači, zamisli sad, Marko, ja svaki put... Ova gospođa što je rekla smrt, kako je rekla, smrt fašizmu. Smrt fašizmu. Zamisli da sam ja sad dao tamo, to je mene bole, ja sam duhovno, to je mene ovo, ono, i sad 50 ili 100 tisuća ljudi Hrvatsku napiše, ovo, ono, pa ljudi moji, ako ti misliš da je to okej, u redu, mene to osobno smeta, ali to je sloboda, ti si to rekla, svaka čast, u redu. Ja ne osporavam, znači svaki put. Znači, kad neko kaže, recimo, evo, Markov trg, gore, imam grb, prvo Bijelo polje. Pa ljudi, šta vi pričate? Bijelo polje, crva, to nema veze sa niskim. Neko sad, nedavno sam vidio neki učitelj, objašnjava dijete da kuna, da je bilo, mislim, sve je to meni čudno. To ništa nije slučajno. Ništa to nije slučajno. Ja sam sve ono prija, kad sam malo i ispitivaš se, pa pitaš ljudi koji su i povjesničari i lijevo, znači dobiš malo neku informaciju. Pa mi smo imali, ne znam u koje stoljeće, bilo Hrvati su ratovali negdje i bilo je njima, kad bi došli, prije nije bilo mobitel, to normalno, i oni recimo kad bi došli na jedno mjesto vojnici, kad bi vidjeli hrvatsku zastavu, oni su imali taj neki kao tajnu
kao da ako bi stavili zastavu Hrvatsku sa grbom, ako bi bilo prvo Bjelopolje, to znači da u to mjesto da je bilo mir. Ako bi, to je kao da bi dali ima informaciju, kad bi vidjeli da je prvo Crveno polje, onda je još ratno stanje, da bi oni znali da bi se mogli pripremiti. Mislim, šta mi pričamo? I sad neko kaže, to je od ne znam od koga, zašto nije mi normalno da netko nama objašnjava naš povijest, šta mi smijemo i šta mi ne smijemo. Ja sam protiv ikakve nasilje, ja sam protiv da neko nekoga vrijeđa zbog svoje nacionalnosti ili vjera, ja sam prvi za to. Ali nije mi normalno kad neko me nametne, vidi ti imaš kune, to si od drugog svjetskog rata napravili, pa ljudi šta vi pričate? Pa bilo je napravljeno, bilo je prija i poslije, to vrijeme NDH, bilo ti je i crkve, bilo ti je pravoslavne crkve, bilo ti je džamije, bilo ti je sinagoge, pa ljudi, ne kužim, ne vidim di je tu, bilo su, opet, jesmo mi tolerantan, pa ja mislim da od prošlo smo uvijek bili tolerantni. E sada, onaj, jednostavno previše taj neki stereotip se nekako okrenuo, neko mene pita, pa šta ti misliš od cajke? Ne zanima me, super, ima dobre pjevače, pjevač se svaka čast, ima lijepe pjesme. Ali mene smeta? Mene smeta kad, recimo, privatno, svak radi što hoće privatno, a kad neko dođe u Hrvatsku koje pjevo drugu vojsku u ratno stanje protiv Hrvata, da bi nije bilo ono, meni to nije normalno, mene to smeta, ali slobodno radite, sve ok, tamo vamo. Znači, neko će reći, a ti imaš mržnje prema nju ili njega. Nemam. Mene to smeta, ali nemam, uradi šta god treba, ja tamo neću ići. Ja ću, ako mene se ne sviđa, pa neću ja tamo ići. Neko kaže, evo sad ova pjevačica sad 5 puta napunila ovaj arenu, pa nek si napunila, svaka čast, ako to ljudi su 20.000 ljudi veseli, pa nek su veseli. Ali ja tamo, ja osobno, mislim da je dobra pjevačica, pa ja tamo neću ići. To je moj pravo. E sad ja, ti ne voliš. Ne, nemam ništa protiv, ali ja tamo neću ići. Evo, sad u subotu ima domoljubni taj koncert, evo za 2 dana, e tamo ću ići. Tamo ću ići, ima više pjevača, pjevačice, grupe, to se mene sviđa. Ovo se mene drugo ne sviđa. Ne zbog toga što ja, nego jednostavno tamo ne želim biti. Eto, neću. E sad odmah se to okrene, ti si proti, ti si ovo ono. Pa zašto ti ljudi ne dođu sad na koncert u arenu koji su bili? Pa dođete i ovdje isto. Ali opet, to ti je onaj, uvijek si na rub kao podjela, ajmo podijeliti društvo. Zašto? Dosta smo bili podijeljeni. Prije 10 godina naišla mi jedna zanimljiva izjava Aleksandra Tijanića, koji je bio direktor Srpske radiotelevizije, to je prije jedno 10 godina navodno negdje izjavio, to ide otprilike ovako, kaže Tijanić: mi Srbi lansirali smo na Hrvatsku bombu koja će eksplodirati kad tad i ne možete se spasiti. Ona je uništila Srbiju, a to je folk muzika. Bez nje se nije ni moglo ratovati na Balkanu. Ona je srpski najznačajniji proizvod i vi u Hrvatskoj morat ćete učiniti sve da to ugušite. Ne? Znači, u ono vrijeme se to zvalo folk muzika, dakle, cajke kaže da je to bomba. Ne? Što mislite o tom? Je li to nešto što uništava, utječe na mentalitet? Ja osobno mislim, to je muzika. To je muzika. Svak sluša koji god hoće muziku, ima pravo na tome. A da se mi kategoriziramo, ti slušaš cajke, ti si ovakav, ili ti ne slušaš, a ti si ovakav. Opet, još jedan razlog kako mi možemo, ajmo mi podijeliti društvo. Evo, kroz toga ćemo. To je čista psihologija. Neko gleda sa strane kako ćemo mi ovo, znači, šta god, znači, koje god je, ima nija više razloga. Imaš recimo kuna, evo kuna ti je sad nedavno, iako više nema kune, imaš prvo Bijelo polje ili Crveno polje, imaš cajke, imaš ti tu neke teme,
Ti jednostavno, to je opet nametnuto, to je manje bitno, to je manje bitno općenito, ali to neko forsira da bi se mi podijeli ko društvo. Evo, imaš sada, ova tuča je bilo, evo, ne znam, ovo je dijete, nemam pojma, ne kaže ime, to je bilo zbog nacionalnog, pa ajde, ljudi, pusti me, mani mi se sa takvim stvarima. Ja sam protiv nasilja, ali daj napišite nešto lijepo u novine. Daj da mi nešto lijepo, da naša djeca nešto lijepo čitaju na online ili u novine ili gledaju na televiziju, ali nemoj nam nametniti takve stvari da će nas podijeliti. Dosta su mi podijeljeni. Mi imamo svoju državu, naš najveći problem je što mi ne čuvamo svoju državu. Ako mi to počnemo raditi, bit će nam sutra puno ljepše. Rekli ste da smo pretolerantni. Je li to naš najveći možda, problem? Možda smo pretolerantni. Možda jesmo. Ko će, šta reći, zašto reći, ali imamo tu neku fobiju. Imamo neku fobiju zašto ti moraš 4 puta razmišljati, joj čekaj, ko je u društvu, da vidim da ne bi... A to nam je nametnuto općenito u društvu. Ne samo u našem, nego po cijelom svijetu. Ti moraš sad i paziti kako će nekoga nazvati, pozvati, ono, mislim, to je nešto što ja osobno mislim da mi trošimo previše vremena, ali to je podsvjesno. Sve se to događa podsvjesno. Ako bi ja sad rekao, ne, ovo je meni normalno, ovo nije, onda bi imao problema. Ne kažem ja šta je normalno, svaki ima svoje normalnosti, ali ajmo se, mi smo pretolerantni. Pretolerantni, onda rađe šuti, zašto tako nam je bilo 46 godina u ono režim i nakon rata, opet ti neko tuče polako, samo pomalo sa onaj mali čekić se tuče, malo pomalo i to je podsvjesno, a tebi postane to normalno. To mi moramo tu malo promijeniti, malo hrabriji biti. Da, jer smo mi poslali onda paranoično društvo od tih pjesama, od tih pozdrava, ovakvih, onakvih. Ne. Evo recimo da u adventsko vrijeme bila jedna situacija, onaj tramvaj Djeda Mraza, ne? I stvarno vozili su tamo klince, Djed Mraz i neka žena tamo koja je bila kao zabavljacica ili što već sa djecom, ne? I završili su posao, šihtu i vraćaju se u spremište i pustili su Čavoglave i oni između sebe onak zapjevušili, malo zaplesali, zafrkavali se, ne? I to je neko snimio, zašto to, naštao veliki škandal, Zec se ograđuje se od toga, prijeti se, ne znam, prekid suradnje, ovo, ono, ne? Pa znam, mislim, osim što će Čavoglave nije zabranjena pjesma, ali otkud tolika, takva jedna paranoja u hrvatskom javnom prostoru? Evo, imaš ti određeni ljudi koje, ja kažem, to čak nije ni ne smeta, ali to je još jedan razlog kako ćemo mi sad njima udarati po glavu, da oni šutiju, da oni, evo, ne smiješ ovo, ne smiješ ovo, ne smiješ ovo. A opet, to nije sloboda. To nema veze sa slobodom. Meni je to osobno bilo simpatično. Osobno, ljudi su bavili, koje god je to pogledao, koje ja znam, bilo im je to simpatično, ljudi su sretni, pa šta ima veze? Je li to nekoga vrijeđalo? Pa, uvijek možeš naći nešto, ako hoćeš. Ali, opet kažem, di je ta sloboda? To sloboda ne postoje. Znači, zamisli, ti si u svoju državu i ti moraš paziti, da ne bi ono, pa znači nisi slobodan. Nisi slobodan, ja nisam zato da neko ide divlja da radi ono, da bi napravio ono šta je, nego ima poštovanje prema svima, ali prvo neko nek poštiva moje. Ako ti moje ne poštivaš, pa nemoj se ljutiti, onda, kogod ne poštiva mene kad dođe u kući, pa nemoj doći u kući, nikakve problema, neću ti ja pozvati nikad više u kući. Ako ti, ja dođem u tvoju kuću, ja moram poštivati neka pravila, ali ako ne poštivam, onda neću doći, to je sasvim normalno. Jednostavno mi to sve, ko to radi, eto, mogu bi zamisliti ko to sve radi, ali to je na kraju manje bitno, nije to normalno, nije normalno, Marko. I za kraj, gospodine Šimuniću, evo vaša neka procjena kako će se stvari razvijati sljedeći godinu, 2-3 dana tu? Ne znam, dobro pitanje, mislim da mi moramo se boriti za bolje sutra, mi moramo biti pošteniji, mi moramo moralno digniti tu ljestvicu morala puno i ako gledamo, na kraju vrlo jednostavno za mene bar, ako gledamo interes svoju državu i budućnost, našu djecu, neće to biti problem.
Ako ne gledamo to, ako neki gledaju samih sebe, imat ćemo iste probleme kao što smo imali i možda će biti još gore. Kao što sam rekao, Hrvatska je najljepša država na svijetu i ja se nadam za 10, 20, 30 godina da nas neće nestati. Ja se nadam, jako je to jako, jako opasno, ali ako mi, ja mislim da smo mi puno teži i gorije stvari prošli, jednostavno moramo se složiti, moramo doći zajedno, svak ne gleda interes naš narod i nećemo imati problema. Ajde onda barem procjena kako ćemo proći na Europskom prvenstvu nogometnom. Na Europsko prvenstvo, ja vjerujem da ćemo doći minimum do četvrte finale. Do četvrte finale? Da. Dobro, gospodin Šimunić, hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala na poziv i želim sve gosti podcast Velebit puno i pozdravljam i tako. Evo, dragi prijatelji, dakle, čuli ste od čovjeka koji je živio na različitim zemljopisnim širinama, u različitim državama, puno je proputovao, dakle, on kaže da je Hrvatska najljepša zemlja, pa nema razloga da mu ne povjerujemo. Vidimo se ponovo za 48 sati. Ovo je četvrta knjiga naše edicije Velebit, Hrvatska na mučilištu, autora Rudolfa Horvata i, nažalost, ona danas još jednom postaje aktualna. Iako danas nitko ne napada hrvatske granice, iako velikosrpski nasilnici ne bombardiraju naše gradove, mi danas, kada smo konačno stvorili vlastitu državu, ipak još jednom osjećamo, nažalost, ugroženost svoga identiteta. Iz tog razloga nameće nam se danas, kao nužnost, ponovo izvući iz zaborava sve one političke smicalice, manipulacije i prevare, kao i one svirepe torture, zločine i kriminal koji su Hrvate otjerali u dvije jugoslavenske države. Ova knjiga, Hrvatska na mučilištu, uz pomoć, nažalost, skupo plaćenog, pa stoga i vrlo dragocjenog povijesnog iskustva, razotkriva perfidne metode obmana koje se danas šire suvremenom Hrvatskom i koje pokušavaju ugroziti duhovni i fizički opstanak Hrvatske države i naroda.